Problem nedostatka citostatika i pratećih lijekova za lakše podnošenje kemoterapija kod onkoloških pacijenata je zapravo problem koji se javlja godinama s vremena na vrijeme u Federaciji Bosne i Hercegovine. Iz Zavoda zdravstvenog osiguranja i reosiguranja kao razlog nedostatka citostatika navode činjenicu da Zavod ne može realizovati postojeće ugovore o nabavci i isporuci. Razlog za to opet je, kako navode, kašnjenje sa usvajanjem budžeta Federacije i financijskog plana Zavoda, zbog čega je, kako kažu i kako tvrde, Zavod bio u potpunoj blokadi. Deficitarno je, navode, 16 lijekova. Ugovori su zaključeni za 6 lijekova, a u toku je novi postupak javnih nabavki. Iz ove institucije podsjećaju pacijente da svojim vlastitim sredstvima mogu kupiti lijekove, te da će im Zavod refundirati sredstva, kao i da rade sve što je u njihovoj nadležnosti da riješi ovaj problem. Međutim, ostaje otvoreno pitanje šta je sa onim pacijentima koji sami sebi ne mogu i nemaju sredstva da kupe ove lijekove.